Zlostavili li svećenici malu djecu zbog celibata? To je zato jer ne mogu upražnjavati seksualne odnose. I Moje pitanje naravno da cilja i na to bi trebalo ukinuti celibat u katoličkoj crkvi. Pa, neka istraživanja pokazuju da nema veze između jednoga i drugoga i zapravo to su dvije stvari dvije, dvije stvarnosti potpuno, potpuno različite. Seksualni odnos sa ženom je jedno, pedofilija je nešto sasvim drugo. Ne, može, ne možemo miješati kategorije kao što neki pokušavaju povezati pedofiliju sa homoseksualnošću, ali to nisu stvari koje mm -hmm. idu u istu kategoriju. Dakle, to su različite kategorije i mislim da ih nije potrebno i da ih se ne smije miješati. Ovo je poremećaj koji, koji je težak uvijek u svakom slučaju on je osobito težak kad se radi o nama koji svima drugima govorimo kako bi trebali živjeti a zapravo smo evo, u toj situaciji s tom pojavom činili ono što svi drugi također osuđuju a mi nismo bili sposobni dovoljno dobro reagirati i dovoljno hitri u osudi takvih pojava naravno crkva se u međuvremenu promijenila i mijenja se i mislim da bi u nekim stvarima i po tom pitanju mogla mnogima biti, biti primjer vezano uz celibat i njegovo ukinuće to je disciplina ona, ona nije nešto što je neophodno da bi, se bilo, da bi se moralo ga zadržati. Naravno, to ne ovisi o meni. Ja mogu reći svoje mišljenje. Moje mišljenje da bi bilo dobro da celibat ostane, ali da ne bude obavezan na način na koji je danas. Dakle, da bude pitanje slobodnog izbora. On je i danas slobodan izbor. Ne može se biti svećeni kako se slobodno ne bira celibat. Ali je problem što neki glume da rade slobodan izbor, a onda se ponašaju drukčije ja smatram da je to ono što je loše puno bi bilo bolje da nema celibata nego da imamo celibatu u kojemu mnogi ne žive u skladu s celibatom nego žive dvoličnim životom i to je ono što je zapravo loše i zbog tog evo doista moramo raspravljati je li u budućnosti celibat održiv